Suočavate li se s izazovom zadržavanja pažnje učenika i prilagođavanja obrazovnih materijala različitim stilovima učenja? Osjećate li se ponekad više kao administrator nego kao učitelj? LPC Edukator platforma nudi vam rješenja koje trebate. U programu AI alati za obrazovanje naučit ćete osnovne koncepte umjetne inteligencije i upoznati se s 3 alata koje olakšavaju pripremu nastave, automatizaciju ocjenjivanja i interakciju s učenicima. Uz naš program moći ćete personalizirati nastavu za svakog učenika, uštedjeti vrijeme uz automatsko ocjenjivanje, koristiti interaktivne obrazovne sadržaje koji angažiraju učenike te poticati njihovu kreativnost i kritičko razmišljanje. LPC Edukator platformu stvorili su hrvatski učitelji, koristeći svoje iskustvo iz prakse, kako biste već sutra mogli primijeniti nove sadržaje u svojoj učionici. Umjetna inteligencija ne može zamijeniti učitelje, ali može postati njihov najbolji saveznik u stvaranju boljeg obrazovnog iskustva. Budite u korak s promjenama i pripremite se za njih. Vidimo se online.